Dobro vam večer, drage gledateljice i dragi gledatelji, dobrodošli u još jedan Komunalac. Prije svega nekoliko dana grad Umag proslavio je svoj dan, svoj rođendan. Bio je to prigodan trenutak da se prisjete većih investicija koje su se dogodile unutar tih godinu dana. Više o tome saznaćemo iz kratkog priloga koji će sada slijediti. Vidimo se uskoro. Grad Umag zajedno sa svojim građanima proslavio je rođendan. I to na prigodan način. Prisjećanjem na uspjehe, investicije, projekte i uspone kroz proteklu godinu dana. Možda je najočekivaniji trenutak bio upravo otvaranje Doma za starije i nemoćne Atilio Gamboc. Namijenjen je brizi starijih i nemoćnih osoba koja će biti, odnosno brigi u smislu institucionalne i vaninstitucionalne skrbi. Dakle, kapacitet doma je 98 kreveta u stacionarnom dijelu i smještenom i još 30 mjesta u dnevnom boravku ili ukupno 128 korisnika. Dom službeno započinje sa radom kroz nekih mjesec dana. Interes je velik. Početna cijena, dakle, je 3.900 kuna za građane Umaga. Grad Umag sufinancira smještaj za sve građane Umaga do 40%, bilo da je smještajni dio ili stacionarni dio, i još dodatno su predviđena sredstva za dodatno sufinanciranje, čime svakako podupire socijalnu politiku kao glavnu odrednicu svoje politike. Za korisnike koji nisu s područja Umaga, cijena smještaja u domu biti će viša za 40%, ali vrata će im ipak biti otvorena. S obzirom na dugačke liste čekanja u Istri, vjerojatno će to biti dobar motiv da se mnogi prijave na novu adresu. Činjenica je da oko 2000 ljudi čeka na smještaj u domove za starije i nemoćne, ali nemojmo zaboraviti ljude koji se nisu prijavili i koji jesu u svojim domovima i žele biti i sutra i preksutra u svome stanu, u svome kući. I sad se postavlja pitanje, dakle, kako pomoći i jednima i drugima. I zato Istarska županija zajedno sa gradovima, sa općinama radimo na projektima institucionalne, ali i van institucionalne pomoći starijim i nemoćnim osobama. Zato mi razvijamo nove programe zajedno sa gradonačelnicima, sa načelnicima koji jesu usuglašeni i strategijom Vlade Republike Hrvatske kako bi mogli preko pomoći u kući, preko projekta dnevnog boravka, ali i gradnje novih domova biti, ja bih rekao, u vrhu europske liste država koji se brinu za osobe koje su nas najviše zadužile. Za svaku investiciju potrebno imati novaca, a naročito novaca kad je on investiran iz vlastitih prihoda, odnosno iz prihoda grada Umaga. A grad Umag smo naslijedili sa preko 100 milijuna gubitka, znači trebali smo sanirati gradsku kasu, trebali smo naći novac i sve smo to uspjeli. I nakon toga, evo, ponosno stojim pred vama i mogu kazati sami smo izgradili dom, imamo najbolji standard za naše umirovljenike u Hrvatskoj i početna cijena je 3.900 kuna. A pravo oporbe je da priča, da govori što želi, ali samo jedna istina. A istina je upravo kraj nas. Dom umirovljenika grada Umaga izgrađen za umirovljenike grada Umaga. U dom je, zajedno s uređenjem okoliša i izgradnjom potrebne infrastrukture, uloženo oko 40 milijuna kuna. Korisnicima, njima 90-ak za koliko ima raspoloživih mjesta, će na 3 kata na raspolaganju stajati sobe i apartmani, knjižnica, restoran, frizerski salon i polivalentna dvorana. A dnevni boravak može koristiti još 30 osoba. Za mene kao mi se čini da je sad previše luksuzno to, ali eto, kad se tako može. Pa ovo je doista jedan vrhunski dom, mislim da će se ljudi dobro osjećati unutra, doista rijetko u Hrvatskoj možete naći ovako dobro opremljen dom, opremljen je po vrhunskim standardima i evo, koliko čujem, uglavnom već je popunjen sa novim korisnicima i doista mislim da će imati jako dobru uslugu. I ono što je ovdje novitet u ovom domu, to je jedan dobar kontrolni mehanizam u kojem će i korisnici, ali i njihova rodbina, ali i djelatnici znati točno koliko su usluge primili i ako je eventualno nekome usluga kasnila, znači se zašto je kasnila, što mislim da je jako važno u domovima umirovljenika. Naša intencija je da domovi koje mi sufinanciramo budu doista smještaji za one ljude koji ne mogu sami platiti dom, dakle za njih se mi moramo pobrinuti. Međutim, oni koji imaju mirovinu da mogu platiti, koji imaju imovinu, a ja ću vam samo reći da mi imamo jedan broj ljudi koji imaju veliku imovinu, apartmane na moru gdje nam iz doma odu po 6 mjeseci u apartmane na moru. S druge strane, ljudi koji su u potpunosti nepokretni ostaju doma i nema se ko za njih brinuti. Dakle, mi tu moramo napraviti jedan pravedniji sustav. Mi kao
kao država moramo brinuti za one za koje se nema ko pobrinuti i koji nemaju novaca da plate dom koji košta puno više od ove ekonomske cijene. Mi u ovom trenutku imamo sve potrebne mehanizme. Vi znate da smo se mi informatičkim sustavom umrežili sa skoro 8-9 državnih institucija. Sada imamo kompletan uvid. Mi iz Europske unije, otkako smo postali članica, možemo dobiti i uvid u inozemne mirovine, što do sada nismo imali slučaj. Imamo uvid u svu imovinu i na osnovu toga ćemo naravno moći odlučiti tko može platiti ekonomsku cijenu, kome ćemo platiti možda samo neku razliku, a kome ćemo platiti u potpunosti smještaj u domu. Osim doma za umirovljenike, investicija u Umagu ima još i više. Otvoren je jedan područni vrtić, što je vrlo značajno, zato što su, dakle, ne razvija se isključivo i samo centar, znači grad Umag, nego se standard podiže i u okolnim naseljima. Prisustvo dječjih vrtića isto tako u tim našim mjestima je sigurno jedan znak vitalizacije djece koja se tamo razvijaju u svojoj okolini, blizu svoje kuće i uglavnom to je sigurno jedan pozitivan standard. Ulaganja u projekte odnosi se prvenstveno čak i na novu srednju školu, kao što je najavio gradonačelnik. Grad radi na podržavanju aktivnosti u kulturi i obrazovanju. Prvenstveno mislim da je to značajno jer u redu u ovom trenutku su i što se tiče ekonomskog i gospodarskog rasta možda malo i nezgodni i teški trenuci. Znamo da je kriza u biti zahvatila cijeli svijet, ne samo možda naša područja. Tako da uložiti u kulturu i obrazovanje u tim teškim trenucima je sigurno jedan pozitivan znak jer barem kroz naše ustanove ili udruge u kulturi koje podržavamo život je ovako težak, ali druženje ljudi i bavljenje malo drugačijim aktivnostima sigurno pomaže pomalo ugraditi jednu malo pozitivniju atmosferu. Uz investicije koje iziskuju financijska sredstva, Umag je iskoristio trenutak da se zahvali i oda priznanja svojim građanima za poseban doprinos gradu. Upravo su oni pokretači sveukupnog razvoja. Poneki put nije doista sve u novcima. Eto, jedno hvala i jedno javno priznanje sigurno da isto tako puno vrijedi. Dodijeljeno je i priznanje za životno djelo. Danas 84-godišnjak svoj je život posvetio razvoju sporta u Umagu i odgoju sportaša. Pa sve što se radilo oko nogometa, znači počevši od traženja drvarnica i šupa gdje nam je to bila slačionica. A to je nešto neočekivano. Meni je jako drago i ponosan sam na to da su sugrađani moji i sugrađani ovoga festivala ovaj svečani trenutak počastili ovom nagradom. Sve su nagrade u životu čovjeku jako drage, ali one koje dolaze iz grada u kojem živiš i radiš su zaista na jednom posebnom mjestu, tako da nam to znači jako puno i pogotovo u ovim teškim trenucima. Kada svi preživljavamo, barem taj jedan trenutak, taj jedan blagoslov daje snagu za dalje. Dobro večer još jednom svima koji ste se tek sada priključili. Kao što smo već najavili, danas govorimo o investicijama u gradu Umagu koji je nedavno proslavio svoj rođendan. Sa nama bi tko drugi bio nego naš gradonačelnik grada Umaga, gospodin Vili Basaneze. Dobro vam večer i hvala što ste došli. Hvala lijepa prije svega vama na pozivu. Jedan lijep pozdrav svima vama u studiju i naravno svim gledateljima TV Istre. Un saluto a tutti li concittadini. Hvala vam najljepša. Pa ovako, idemo onako od početka. Vidjeli smo prilog. Vidjeli smo da ste se lijepo proslavili, da ste to iskoristili za dodjelu nagrada nekim građanima koji su puno doprinesli vašem gradu Umagu. Kako je bilo? Pa evo, 6. svibnja, odnosno 6. maj, na dan 6. maja, kako mi to volimo reći, je dan oslobođenja grada Umaga i dan kada se želimo prisjetiti svih onih koji su svojim doprinosom zaista doprinijeli da grad Umag kao takav stasa u jedan moderan grad kojem se svi mi možemo ponositi i naravno da postoje zaslužni ljudi za to i mi smo ih željeli prepoznati. Prepoznali smo ih upravo na taj način da smo im kroz određene zahvalnice i određenu, rekao bih, ne samo darivanje kroz jedan
jednu zahvalnicu, nego zaista kroz jedan trenutak u kojem su oni spomenuti i u kojem se njima razmišljalo upravo na jedan pozitivan način, da su svojim radom doprinijeli cjelokupnom razvoju zajednice i to je trenutak kada im treba reći u ime grada Umaga i u ime svih građana hvala vam za sve ono što ste učinili. Evo, pa tako smo i ove godine zaista zahvalnice su išle prije svega u prave ruke. Evo, to je ono najkraće što možemo reći i svi oni su u svojem dijelu zaslužni za razvitak naše zajednice. Mi smo vidjeli iz priloga da su ti ljudi vrlo zahvalni što se njihov rad cijeni i što je prepoznat. To je sasvim lijepo. To je naravno lijepo i vjerojatno njima puno znači. Mi ćemo sada nastaviti dalje, ono zbog čega smo danas ovdje u našoj emisiji Komunalac. Umag ima pregršt ulaganja, investicija proteklih godina. Mi smo to nekako posložili da ima jedan redoslijed kojim ćemo mi krenuti, pa možda bi bilo najbolje da krenemo od zaštite okoliša i zaštite cjelokupnog sustava odvodnje koje je zaista u Umagu u punom jeku. Ne znam, možda od komunalne infrastrukture, kako je to krenulo, kada je krenulo, koliko je uloženo i koliko je uopće do sada napravljeno? Gledajte, kao što ste malo prije sami rekli u svom objašnjenju, da treba zaista puno rada i puno truda da bi neko shvatio što se sve čini. Evo, mi smo se okrenuli jednom strateškom promišljanju. Preuzimanjem upravljanja gradom prije 5 godina odlučili smo upravo kroz strateško promišljanje sami sebi odrediti naš način razvoja. Znači, izgradnjom jednog sustava koji će ostati poslije nas, pokušavamo na jedan ispravan, primaran način prije svega izgraditi temeljnu i osnovnu infrastrukturu. Zbog čega? Pa vrlo jednostavno. Bez razvoja temeljne i osnovne infrastrukture nije uopće moguće sagledavati jedan razvoj zajednice, pa tako ni grada Umaga. Dakle, ovo je svakako jedno dugoročno ulaganje. Naravno, radi se o dugoročnom, višegodišnjom i višeslojnom ulaganju, višeslojnoj i dugoročnoj problematici koja prije svega traži jedno promišljanje koje je riješeno kroz našu strategiju razvoja i zatim kroz operativne godišnje planove mi zaista pokušavamo riješiti sve one potrebe koje su naravno primarne da bi se zajednica kao takva razvijala. Vodozaštitni sustav je nešto o čemu mi smo sa Hrvatskim vodama, znati, trebao bi reći jednu rečenicu prije da je cijela zapadna obala Istre kao takva jedan vodozaštitni sustav od Savudrije pa do Štinjana. Podijeljeno je na 3 vodozaštitna dijela od Umaga, 4 odnosno Umag, Poreč, Rovinj i Pula i svi mi sudjelujemo, sve jedinice lokalne samouprave kao takve sudjeluju zajedno naravno sa Hrvatskim vodama koje su nadležne za upravljanje dijelom vodozaštitnog sustava. Pristupili smo natječaju na europske fondove i kao takvi smo, evo, dobili smo u ovom trenutku konzultante koji su plaćeni, mislim, 1,6 milijuna eura, koji su izabrani u Briselu. Oni kao takvi žele pronaći, odnosno pronalaze, zadatak im je da pronađu najbolji način vodozaštitnog sustava za područje grada Umaga. Radi se o vodozaštitnom sustavu na 3. razini kroz određene tehnologije gdje će praktički cijelo to područje biti povezano na način da će svaka oborinska voda, svaka kanalizacija, znači sva voda koja kao takva bude dopremljena do pročistača, ona će kasnije normalno pročistiti se do 3. razine. To je razina u kojoj vi tu vodu možete upotrebljavati za zalijevanje površina poljoprivrednih, za čišćenje grada prije svega, za zalijevanje zelenih, naravno, parkova i svega onoga, nogometnih igrališta, svih terena i svega onoga za što smo do danas koristili vodu iz sustava vodoopskrbe, koja je za piće. Evo, na taj način ne samo da ćemo zaštititi ekološki naše sugrađane, nego jednostavno ćemo riješiti i onaj proizvod, a to je proizvod je, možemo reći, gotovo čista voda koja u datim trenucima nestašice može koristiti kao voda za piće. Ona će biti korištena naravno po svojoj potrebi i taj projekat je zaista zahtjevan. Radi se o jednom projektu vrijednosti 30 milijuna eura, znači preko 200 milijuna kuna. Mi do 2018. nadam se da ćemo uspjeti riješiti cijeli vodozaštitni sustav na području grada Umaga. Ono što je mene zapelo za uho jeste da vi zapravo koristite za financiranje i dakle, aplicirate projekte na EU fondove. Pa naravno, gledajte, EU fondovi
su zaista nešto što nama stoji na raspolaganju. Možda postoji premalo sinergije, premalo znanja, premalo informacija da bi svi zajedno jednostavno mogli iskoristiti te fondove. Na kraju krajeva to je naše pravo. Kroz neke obaveze Republika Hrvatska je došla do tog prava. I sada je na nama da mi kao jedinice lokalne samouprave ili kao županija ili kao država pokušavamo na najbolji način iskoristiti te fondove. Naravno da je to jedan od svjetlijih primjera i da mi kao takvi možemo biti ponosni što smo dio jednog tako sveobuhvatnog projekta koji u konačnici ima vrijednost od 100 milijuna eura i da će ti novci koji su upravo predodređeni za zaštitu okoliša na području Europe biti na kraju dodijeljeni našim korisnicama, odnosno gradu Umagu, a i cijeloj zapadnoj obali Istre. Jasno. A mi kad smo se već dotaknuli voda, kišnice i slično, u Umagu smo posnimili i izgradnju oborinskog sustava grada Potok u Moeli. Mi imamo kadrove toga, mi ćemo to pogledati. O čemu se tu radilo? Dakle, to je bilo radi sigurnosti, radi odlijevanja kišnice u more. Kako je to išlo? Pa gledajte, Umag je potopljen imamo kadrove. Prije 3 godine Umag kao takav je doživio jedan potop, makar nismo grad na rijeci, nego grad na moru, ali upravo zbog nepostojanja vodozaštitnog sustava, odnosno zbog neimanja strategije razmišljanja zaštite grada Umaga, mi smo doživjeli, rekao bih, katarzu. Šteta je iznosila preko 50 milijuna kuna i naravno, što smo odlučili? Odlučili smo da u suradnji sa Hrvatskim vodama izgradimo vodozaštitni kanal koji će kao takav u slučaju nepogode biti nama svima na korist. Sustav je još u izgradnji, imamo 2 temeljna kanala. Dovršeno je otprilike u 80% dijelu onoga što treba biti izgrađeno. I naravno, predstoji nam manji dio je preostao. Naravno, predstoji nam manji dio koji se nadam da ćemo završiti do kraja godine, početkom sljedeće godine. I to je jedna zaista veliki iskorak u zaštiti sigurnosti građana prije svega, izgradnja vodozaštitnog kanala koji kao takav naravno da je prije svega ima jednu funkciju, rekao sam, koja je osnovna funkcija mu je sigurnost. Odvodnja svih voda koje nastaju tijekom padalina, ne samo na području grada Umaga, nego na slivnom području od grada Buja, koja se jednostavno slijeva u nizinu, odnosno grad Umag koji kao takav je niži od grada Buja i naravno da smo to morali zaštititi. Upravo izgradnjom takvog jednog sustava došli smo do one sigurnosti, do one zaštite koja je potrebna za normalno funkcioniranje grada. Jasno. Ali osim zaštita stanovnika koji žive u gradu Umagu, vi ste pokrenuli zaštitu prema okolišu u gradu Umagu i to kroz više projekata. Ono što smo mi vidjeli, što je nama zapelo za oko, bilo je selektivno prikupljanje otpada koje smo isto tako i snimili. Imamo kadrove kako to zapravo izgleda. Zaštita okoliša je višeslojna. Ona se naravno može odnositi kroz selektivno prikupljanje otpada, koja je samo jedan segment u zaštiti okoliša. Prikupljanje otpada kao tako, otpad mora biti sirovina. Otpad nije smeće i jednostavno otpad je iskoristiv. Otpad i vode su najveći biznis na zapadu i vrijeme je da mi to shvatimo. Kao na području grada Umaga, na području Županije Istarske i na području Republike Hrvatske. Danas onaj tko i zna i može upravljati otpadom i upravljati vodama je bogat, siguran čovjek, bogat siguran grad i bogata sigurna zajednica. Jer upravo ispravnim promišljanjem i upravljanjem sa svim, rekao bih, prirodnim dobrobitima, a to je voda prije svega, i nus proizvodima koje nastaju kroz otpad, mi upravljamo našom budućnošću i našom sigurnošću. I upravo to je jedan mali iskorak u svemu onome što nas očekuje, a to je potpuno upravljanje otpadom, odnosno otpad jednako sirovina. Komunalno smeće je ono koje će se zbrinjavati na jedan drugi način. Rekli smo zbrinjavati kada Kaštijun bude spreman za to. Nadam se da će biti vrlo brzo i tada ćemo mi, rekao bih, u tom segmentu na području Županije Istarske, a tako i na području grada Umaga, zaštititi građane
od nas samih, odnosno od onog otpada koji sami stvaramo. Da, i proizvodimo, upravo tako. Ono što je nama zapelo za oko i za našu kameru je to da su ovi kontejneri za selektivno prikupljanje otpada smješteni pored POS-ovih stanova. Kako ide situacija sa POS-ovim stanovima? Dakle, stanovi poticane stanogradnje koje su, vjerujem, mnogima zanimljivi, pogotovo u ovo krizno vrijeme kada možda nemaju svi za odvojiti velike svote novaca po kvadratnom metru za stanove u čitavoj Hrvatskoj, Istri i tako dalje. Kako to se rješava u Umagu? Gledajte, mi smo zaista osjetljivi i ponosni na svoju poticanu stanogradnju. Tvrdimo i mislimo i dijelom pokazujemo da znamo što činimo, da imamo strategiju razvoja POS-ovih stanova. Kao što smo i rekli, svaki naš sugrađanin će dobiti, odnosno bit će u mogućnosti da otkupi po poticajnim uvjetima stan iz POS-ove stanogradnje, odnosno učinit ćemo sve da svaki naš sugrađanin, koji naravno kroz određene kriterije bude na listi, bude jedan dan korisnik tih stanova. Zašto to činimo? Pa činimo iz vrlo jednostavnog razloga. Po zakonu o jedinici lokalne samouprave gradonačelnik, odnosno gradsko vijeće, odnosno izvršna i predstavnička vlast moraju voditi brigu o svojim građanima. Mi pokušavamo brigu voditi o svojim građanima upravo na jedan poticajni način kako bi oni ostali. Znači, želimo da Umag postane grad u kojem se može roditi, u kojem se može školovati, u kojem se može raditi, u kojem se može stanovati, u kojem se može umrijeti. Praktički cijeli život se može odvijati u jednom gradu, a da se iz njega ne treba otići. To je upravo ono što mi želimo. Kroz jedne poticajne mjere osigurati našim sugrađanima da kroz jednu cijenu koja je bila, rekao sam, otprilike 876-880 eura po poticajnim kreditima gdje naravno država ima svoju veliku. Znači to je jedan projekt javnog partnerstva u kojem država, jedinica lokalne samouprave na jedan upravo najuspješniji način sinergijskim učinkom pokušavaju, odnosno građanima pružaju mogućnost da ostanu obitovati u svojim mjestima gdje oni jednostavno to žele, gdje stanuju. I to je jedan doprinos ostanku naše mladeži u gradu Umagu po zaista jednim povoljnim uvjetima. Pa kako ide? Evo, kakav je interes mladih Umažana na ove POS-ove stanove kojih vi zapravo imate više? Koliko zgrada ima u Umagu? Pa evo, gledajte, trenutno prošle godine, rekli smo, je dodijeljeno, odnosno prodano je 37 stanova. Sad smo u jednom projektu u početnoj fazi, odnosno u fazi već koja je započela sa izradom glavnog projekta izvedenog. Nadamo se da će krajem godine, početkom sljedeće godine započeti izgradnja otprilike od 50 do 55 stanova što je mogućnost. Međutim, imate listu i temeljem upravo te liste preračunatim standardima se dolazi do broja stanova. I nadam se da će otprilike 50 stanova na lokaciji kojom je i sada predviđena, gdje se i nalaze POS-ovi stanovi, malo udaljenost 200 metara, biti izgrađena nova zgrada. Zatim imamo već predviđena prostor za nove 2 zgrade koje će se u konačnici dogoditi nakon izgradnje te zgrade. Znači, to je jedan procesni projekat u kojem mi nećemo stati do trenutka dok jednostavno svi naši sugrađani ne budu zbrinuti, odnosno svi oni koji mogu, žele i koji imaju uvjete iskazivali interes da bude takva, naravno da se dogodi takva izgradnja. I mi smo jednostavno to odlučili, imamo mogućnosti, infrastrukturu smo doveli, imamo prostornu plansku dokumentaciju koja nam omogućuje, surađujemo normalno sa nadležnom agencijom i mislim da apsolutno problematike nema nikakvih problema vezano za problematiku izgradnju poslovnih stanova. Ono što naši sugrađani jednostavno moraju čekati, to je vrijeme. U svakom slučaju, možda je to i relativno sporo, ali sam siguran da smo, rekao bih, najbrži grad u Republici Hrvatskoj do kojeg je došlo takva izgradnje i od jedne zgrade do drugo se relativno malo čeka, odnosno da se u roku od 1,5 do 2 godine rješava problematika izgradnje nove zgrade.
Mi idemo dalje i to sa okoliša idemo na plinofikaciju. Dakle, proteklu zimu, evo sad prije do svega nekoliko mjeseci, bili su u jeku radovi u gradu Umagu, postavljale su se cijevi za plin. Do kuda je to stiglo? Sezona je pred vratima, vjerojatno su radovi sada obustavljeni. Pa gledajte, o plinofikaciji bi se zaista trebalo puno više govoriti možda nego što se govori. Plinofikacija je jedan dobrobit... Moji kadrove, kako je to izgledalo? Evo, plinofikacija je jedan dobrobit civilizacije i u povijesti grada se samo jedanput događa plinofikacija. Naravno da se ona može modernizirati. Ali evo, mi smo 2010. godine u 9. mjesecu uspjeli prije svega svojim aktivnostima dovesti plin u grad Umag. Prije nego opće što je postojao koncesionar na području Županije Istarske, mi smo išli u osnivanje jedne tvrtke, razradili smo sve moguće projekte, zakupili smo svo zemljište, tako da smo jednostavno bili spremni. I ono što mogu reći da je najveći potrošač, gospodarski potrošač na području Županije Istarske se upravo nalazi na području grada Umaga. I naravno da smo mi to iskoristili i taj benefit uspjeli prenijeti našim sugrađanima za njihovu osobnu korist, a prije svega za gospodarsku korist. Ne moram spominjati da je plinofikacija osim svoje ekonomske koristi ima naravno njezina najveća korist je benefit na zdravlje. Spomenut ću da se možda 60 tona sumpora koji se praktički svake godine jednostavno prosipao po građanima grada Umaga, njega više nema. Nema ga iz razloga što se više ne koriste ona goriva koja su se koristila dok se plin jednostavno nije doveo do našeg grada. I ja ću biti zaista sretan kada će svi u Istri, svi gradovi na području Županije Istarske moći koristiti taj benefit. No, to je jedan dugoročan proces, treba puno novaca, treba puno strpljenja. Grad Umag predviđam otprilike 40 km Koliko ste sada plinske instalacije, otprilike govorimo 10 do 12 km, ali u svakom slučaju ona pokriva jedno najveće stambeno naselje. Umag je kao takav specifičan, ima 23 naselja. Treba će puno investicija da bi jednostavno do svake kuće došao plin, ali nadam se da ćemo to osigurati u sljedećih par godina kako razvoj bude naravno zahtijevao. Ono što smo sigurni je da svaki građanin na području grada Umaga mora imati plin, mora imati vodu, mora imati kanalizaciju, mora imati struju, mora imati telefon i sve ono što jednostavno novo vrijeme nosi. To su one osnovne premise o kojima smo govorili. A to su osnovne premise, temeljni razvoj temeljimo na izgradnji osnovne infrastrukture. To je nešto što jednostavno smo mi kao takvi koji obnašamo izvršnu vlast dužni učiniti svome gradu i svojim građanima iz jednostavnog razloga što upravo na taj način omogućujemo razvoj. Sada preko ljetne sezone. Ljetna sezona je zapravo na vratima, pred vratima. Da li su ti radovi obustavljeni? Pa gledajte, radovi će se obustaviti u tijeku ljetne sezone. Oni će biti preneseni u okolna mjesta u kojima jednostavno se može raditi, a na obali to neće biti moguće jer jednostavno živimo od turizma u većini i naravno prirodno je da 2 mjeseca, radovi kreću na jesen. Da 3 mjeseca bude stanka, na jesen će radovi krenuti. Kroz infrastrukturu imamo, zima je bila relativno kratka i blaga, tako da smo mogli raditi. Evo mi 5 godina praktički radimo, svaki dan se nešto događa na području grada Umaga i radovi praktički ne prestaju, ali naravno oni su u manjem ili većem intenzitetu i obimu i ovisno o turističkoj sezoni oni se sele iz unutrašnjosti ka moru. A mi smo već načeli temu turista u ovoj novoj sezoni, a njima će prometovanje gradom uvelike pomoći to što ste vi zadnje godine puno se posvetili izgradnji prometnica, cesta i kružnih tokova. Kakva je nova situacija što se tiče prometa u Umagu? Što ima novoga? Pa gledajte, prije 5 godina smo mi shvatili da jednostavno grad Umag je zastao u svom razvoju. Nažalost, bilo je 15 godina praznog hoda, rekao bih, dok su drugi gradovi na zapadnoj obali Istre iskoristili svoj položaj, mi smo praktički zanemarili sve ono što je vezano za promet, a zaboravlja se da je dostupnost jedan od najvećih segmenata razvoja turizma i da je dostupnost temelj mogućnosti uopće dolaska svih turista na područje grada Umaga.
Dostupnost kod nas je naravno u cestovnoj infrastrukturi. Mi nemamo željeznice, imamo nešto malo morskog prometa, ali to je vrlo zanemarivo. Znači, imamo 3 ulaza u grad Umag. Od toga su 2 bila županijska, a 1 je bilo državno. Potrudili smo se i dogodilo se ono što smo očekivali i željeli, da su sva ta 3 ulaza državna. Što to znači? Pa to jednostavno znači da je naša prometnica D75 od Savudrije do Vrsara kao takva ušla u projekt Vlade Republike Hrvatske kao jedna strateška investicija i u nju će biti uloženo zaista 300 milijuna kuna. U tih 44 km koje je potrebno rekonstruirati, 22 km se nalaze na području grada Umaga i to nas veseli. Veseli nas iz jednostavnog razloga što nam to daje jednostavno poticaj da vi možete krenuti dalje, da možete ići dalje, da možete biti sigurni u razvoj, da možete svoje osobne investicije temeljiti na razvoju javnih investicija. Jer osobni razvoj bez javnog razvoja je teško izvodiv. Znači, uključiti tu svu sinergiju mora dati rezultata. Naravno, rezultat nije dnevan, ali sigurno rezultat će doći ako ispravno promišljamo, ako se ispravno razvijamo i ako svi budemo možda malo više energije uložili u zajedništvo i u zajednicu, a ne u rješavanje nekih osobnih problema na neki drugačiji način od onoga što bi trebalo. A to je prije svega pozitivno razmišljanje o zajednici. Sigurno. A ono gdje smo mi primijetili da se ulaže i investira je centar Riva. Mi imamo snimke, vidjet ćemo kako to izgleda. Što ste napravili sa Rivom? Što ste naumili sa Rivom? Peo Riva je jedan imamo fotografije. Problem višegodišnji koji mi jednostavno pokušavamo riješiti na jedan, rekao bih, dugoročan način, no istini za volju nije baš da nam ide tako glatko, jer imamo zaista dosta problema. Imamo prije svega problema sa prostorom, imamo problema što je promišljanje razvoja bilo segmentirano, znači nije obuhvaćalo ukupnost razvoja, cijelo to područje, nego jednostavno razvoj je bio temeljen na rekao bih, dnevno-političkim potrebama i tada to jednostavno kada spojite ne funkcionira. Sada jednostavno radimo preduvjete da bi mogli u konačnici grad okrenuti moru, riješiti problematiku parkiranja na području grada Umaga, na području staroga grada, gdje naši sugrađani jednostavno žive i gdje je njima potrebno osigurati parking mjesto. I sad je to samo jedan iskorak. To nije gotovo, to nije u konačnici napravljeno, to je početan korak. Iskoristili smo da smo plin doveli u stari grad. Naravno, tu je upravo zbog starog grada na drugi način riješena plinska infrastruktura, ali ono što je bitno, svaki naš sugrađanin u starom gradu će se moći prikopčati na plin, moći će koristiti benefit plina, prije svega je to ekonomska cijena i sve ono što plin kao takav donosi. To je trenutno što možemo kazati da je jednostavno najočitije u realizaciji, rekao bih, jednog konstantnog razvoja problematike rješenja života u starome gradu. Znači, želimo starogradsku jezgru, kvalitetu života podignuti na prosjek cijeloga grada Umaga. Dobro, vjerujemo da ćete to uspješno napraviti kao i sve do sada. Osim toga, dakle, osim rive, osim prometnica, u Umagu niču i kružni tokovi. Zašto kružni tokovi, a ne semafori? Pa gledajte, 2009. godine, odnosno 2008. godine, moji prethodnici su napravili jednu studiju, platili je 350.000 kuna. Evo, mi vidimo kako to izgleda. Evo, i ta studija je rekla da je bolje zgraditi pametne semafore nego kružne tokove. I naravno, kružni tokovi se sa tom studijom jednostavno nisu radili. Nije problem u kružnim tokovima. Kružni tok nije ono što se vidi. Kružni tok ispod svoje temeljne i osnovne funkcije prometovanja sadrži cijelu infrastrukturu koja je nevidljiva građanima i to se smatra da je to nešto kao što treba biti, da je to jednostavno nešto nužno. Međutim, za to izgraditi jedan kružni tok, realan kružni tok, košta 10 milijuna kuna. Znači, radi se o jednoj sveobuhvatnoj investiciji da vi svih 7 infrastruktura morate provesti kroz taj kružni tok, morate imati jedno planiranje izgradnje kružnog toka. Zbog toga mi imamo par kružnih tokova koji su jednostavno za kratkoročno rješenje
i on je u našoj dugoročnoj viziji razvoja, odnosno strategiji razvoja, koja kasnije prelazi, rekao sam, u operativne planove godišnje. Kružni tokovi su, dokazano je svugdje u svijetu, doprinijeli da se jednostavno najmanje 33, najmanje 1/3 se odvija brže promet u gužvi, a kada nema gužve, promet se odvija praktički brže i do 100% iznosu. Kružni tok, osim svoje funkcionalnosti, donosi jednu ljepotu, jedno estetski uređeniji grad. Rasvjeta isto tako donosi jedan dojam u jednome gradu. Prije svega je prometnica, okoliš. I ono što vi vidite, osim prometnica, okoliša, uređenja, su i zgrade. Znači, standard jednog življenja moramo gledati i kroz razvoj upravo te temeljne i osnovne infrastrukture na koju će se naš standard i dograđivati. Upravo iz tog razloga mi idemo strateški i dugoročno. Ne idemo kratkoročnom politikom da bi samo piturali fasade, nego jednostavno radimo temeljnu infrastrukturu, kamen temeljac na koji će se svi moći jednostavno osloniti ili nasloniti, ovisno o potrebama. A svi su prije svega 15.000 stalnih građana grada Umaga i 10.000 naših vikendaša, jer kao što znamo, grad Umag je najveći grad vikendaša. Imamo 3.000 vikendica u vlasništvu stranih stranaca koji su naši sugrađani i oni će jednog dana naravno postati i naši građani. I o njima moramo razmišljati i upravo je ta infrastruktura doprinos sveukupnom razvoju grada Umaga na kojem se kasnije temelji razvoj turizma. Jasno. A vi ste prije spomenuli ljepotu grada, a ja bih rekla da ljepota grada leži i u gradskoj tržnici. Mi smo na Umaškoj gradskoj tržnici bili i vidjeli smo da su i tamo bili radovi i to oko parkinga. Dakle, ako se ja ne varam, vi ste tamo osigurali parking mjesta za ljude koji posjećuju tržnicu. Da li to tako? Evo, otprilike možemo reći. Ljepota grada i uređenost grada se odlikuje upravo po tržnici. Mi u gradu Umagu se ne možemo pohvaliti sa ljepotom naše tržnice i to je ono što je praktički nama, rekao bih, najviše smetalo. Neuređenost tržnice. Međutim, tržnica se sastoji od dva segmenta. Jedan je upravo temeljna infrastruktura gdje je trebalo izgraditi prije svega kanalizaciju, oborinski sustav, elektroenergetski sustav, javnu rasvjetu, plinofikaciju, telekomunikaciju, DTK i sve ono što je potrebno da bi jednostavno u konačnici došlo do izgradnje parkirališta. Parkirališta koji su potrebni i nužni da bi se mogao odvijati život na tržnici. Ono što nam preostaje je upravo još izgradnja tržište. Nisam siguran da ćemo to uspjeti ove godine, ali sam siguran da ćemo do 2017. izgraditi novu tržnicu. U konačnici će to biti jedan projekat. Tržnica, rekao sam, se sastoji od funkcionalnog i od onog dojmljivog dijela. Funkcionalni dio smo izgradili, na nama je sad da izgradimo onaj dojmljivi dio i to će biti izgrađeno u roku 2-3 godine, što sam siguran. I tada naravno da ćemo moći kazati, evo, to je tržnica grada Umaga, to je duša grada Umaga i svim našim sugrađanima i turistima je to mjesto prije svega jutarnjeg okupljanja. Evo, bili ste iskreni, mislim, vi znate da li ste bili iskreni, ali činilo se da jeste kad ste rekli da vaša tržnica je funkcionalna, ali nije možda najljepša. Dakle, ima možda i ljepših, ja ne znam, to su vaše riječi, ali što kažete na parkove? Dakle, mi smo bili, posnimili, vidjeli da u gradu Umagu se radi na javnim površinama i na parkovima. Mi smo bili u parku Umagu. Što je to? Kada je nastao? Pa evo, ko što sam siguran da je naša tržnica možda jedna od najružnijih u Istri, tako sam siguran da će park biti jedan od najljepših parkova, ne u Istri, nego na cijelom području naše obale, upravo iz razloga što je on napravljen na uzor na francusku obalu, na uzor na ostale mediteranske zemlje. On je u početnoj fazi razvoja. Gdje se nalazi za one koji još ne znaju? Znači, taj cijeli park bit će u duljini od 800 metara otprilike, nalazi se od središnje Umaške luke pa jednostavno do krajnje točke Umaške luke, odnosno Dacijeve marine. Središnji park će biti, rekao bih, jedna oaza mira u samoj srcu Umaga, Umaškoj luci, koja je nešto što mi najviše vrijednujemo. Znači, ta Umaška luka,
Umaška šetnica je mjesto okupljanja naših sugrađana, mjesto gdje se jednostavno 24 sata ljudi kreću, a park je zaleđina i poleđina u kojem ćete se vi jednostavno moći odmoriti, u kojem će i djeca i umirovljenici i svi naši turisti moći naći jedan kutak mira, kutak prisjećanja na Mediteran, na mediteransko bilje, na Istru, na grad Umag. I to je ono što nam se najljepše što nam se može dogoditi. U srcu grada ćemo zaštititi okoliš na način da ćemo kroz uređenje upravo zelenih površina doći do jednog posebnog doživljaja boravka u Umagu. To je ono što mi želimo, da se jednostavno osjećate mirno, ugodno, lagodno, čisto i da jednostavno boravak u gradu Umagu bude i motiv dolaska. Ne samo hoteli, nego jednostavno i boravak u našoj destinaciji. Jer nema turizma bez destinacijskog upravljanja, odnosno destinacijskog menadžmenta, kako se to voli kazati, a destinacijsko upravljanje je nešto u čemu svi mi trebamo sudjelovati i nešto što je svima nama na korist. Nema razvoja turizma bez zajedničkog promišljanja svih onih struktura koje sudjeluju u razvoju turizma na bilo koji način. A mi idemo s parkova na nešto drugo, na našu novu temu. Vjerojatno je u zadnje vrijeme najviše oku javnosti i uhu javnosti zapelo otvorenje, to jest završetak radova Doma umirovljenika, novog Doma umirovljenika u Umagu. Pa evo, mi smo vidjeli u prilogu, možemo kratko iskomentirati. Reći ćete nam kada ste krenuli, koja je sama ideja vašeg novog doma. On je naime jako poseban, rekla bi najposebniji u Hrvatskoj. Da, u svakom slučaju posebnost našeg doma se odlikuje u kvaliteti. Kvaliteti samog smještaja, kvaliteti izgradnje, kvaliteti svega onoga što je potrebno za jedan ugodan i lagodan boravak naših umirovljenika. Grad Umag je socijalno osjetljiv način, na način da mi to pokazujemo upravo izgradnjom ovakvih objekata u kojima će naši sugrađani naći prije svega mjesto okupljanja, mjesto u kojem će lagodno provesti sve ono vrijeme koje oni to žele, a mogu ga provesti kroz 24-satni boravak, a mogu ga i provesti samo kroz dnevni boravak. Dom umirovljenika kao takav počeo je samom izgradnjom. Ideja je davno bila započeta, ali ideja ne nosi obavezu. Obaveza izgradnje je na županiji i državi i grad kao takav nema obavezu izgradnje Doma umirovljenika, nego jednostavno smo mi nadstandardno izgradili Dom umirovljenika na način da našim sugrađanima, kad smo već bili u mogućnosti, odnosno nismo bili u mogućnosti, nego smo željeli izgraditi jedan Dom umirovljenika, zbog toga što jednostavno, rekao bih, ovi, kako da ih nazovemo, državni socijalni domovi nisu dostatni za zadovoljenje potreba grada Umaga, a mi se ne želimo miriti sa prosječnošću. Mi želimo biti aktivni. I to je ono, ja ću se samo nadovezati što ste nam rekli na početku, da želite da grad Umag bude za stare, za mlade, za živjeti, dakle dok ste mlad i onda pod starim danima. I to je upravo to. To je ovaj dom. Pa evo, upravo na taj način, izgradnjom vrtića, osnovnih škola, srednjih škola, Doma umirovljenika, do POS-ovih stanova, mi želimo i prikazujemo na najoperativniji način ono što želimo, što je naša strategija i vizija. Pa evo, kako nam je uređen ovaj dom? Pa evo, ovaj dom se prostire na 4000 kvadrata, 100-tinjak je smještajnih kapaciteta, što u stacionarnom dijelu, što u dnevnom boravku, što u boravku. Dakle, ima i za one koji ne žele zapravo i koji nemaju potrebu da žive u ovom domu, ali mogu doći na ono što je pogotovo pod nešto starije dane vrlo bitno, a to je druženje sa vršnjacima. Pa naravno, mi imamo 4 uslugu. Jedna je, rekli smo, stacionarna usluga u kojem se skrb vodi o bolesnim i nepokretnim 24 sata. Jedna usluga je boravka u domu kroz 24 sata u smještajnom dijelu. Treća usluga je usluga, ja volim reći, para dječjeg vrtića u kojem će naši umirovljenici moći boraviti od 8 pa do 17 sati svaki dan. Dobivat će 3 obroka, družit će se, imamo kreativne radionice, imamo smišljene programe i to će biti prije svega mjesto okupljanja, mjesto sigurnosti, mjesto kreativnosti, dojmova i svega onoga što život čini
vrijednim. Nitko se neće osjećati samim, niko se neće osjećati zapostavljenim. Žive su boje, živi su ljudi. Sasvim različiti će biti pristup, profesionalniji u odnosu na možda druge domove. Nećemo biti tako, rekao bih, djelovati na jedan način kao što se djeluje, nego će to više biti slobodnije, kreativnije. Znači, to je dom koji smo namijenili u najvećem dijelu našim sugrađanima. Dio će naravno ići na tržište, jer jednostavno sve to treba financirati. Svakog našeg sugrađanima ćemo zaista financirati u najmanje pola cijene, dakle, jer trošak jednog boravka je preko 7.000 kuna. Da li se to mogu dozvoliti današnji umirovljenici? Ne mogu si dozvoliti i zato će cijena za naše sugrađane početi, rekli smo, od 3.900 kuna. A ostalo će grad sufinancirati u svom redovnom dijelu. A za one sugrađane koji ne budu mogli, koji se utvrdi da ne mogu platiti 3.900 kuna, mi ćemo i tih 3.900 platiti. Ili onaj dio koji je potreban do 3.900. Znači, na jedan korektan, socijalan, transparentan način ćemo omogućiti svakom našem sugrađaninu skrb o njemu. Na način, jer na kraju krajeva to je dom za nemoćne. Ne samo za umirovljenike i za sve jednostavno ljude koji nisu u mogućnosti voditi brigu o sebi. I evo, taj dom je nešto na što smo zaista ponosni. 5 godina smo ga radili. To je jedna investicija sa okolnom, govorim, infrastrukturom koja još nije dovršena, 40 milijuna kuna. Mi ćemo izgraditi novi park na 3 hektara. Treba zemljište otkupiti, treba izgraditi novi park. Znači, dom kao takav će imati niz radionica i niz jednostavno projekata koji će jednostavno zainteresirati i zaintrigirati sve naše sugrađane da jednostavno borave tamo. Jasno. Znači, mi ćemo pokušati upravo dati odgovor i na sva ona očekivana pitanja koja budu postavljena sa strane naših korisnika. Ono što je nas i ekipu TV Istre zainteresiralo kada smo bili u posjetu na otvorenju, bilo je vrlo bogato i kvalitetno, dakle, usluga što se tiče, mi smo čuli nešto o ljudima koji će tamo raditi, dakle, vrlo jedan kvalitetan kadar. Za one koji ne znaju, koji nisu bili na otvorenju doma u Umagu, tko će se brinuti za korisnike doma? Pa evo, naravno, vi imate određene propise, određene pravilnike koje određuju strukturu djelatnika i mi smo se naravno toga držali. A ono čega smo se držali u dijelu javnog natječaja koji smo objavili, jer naravno kadar nije sve popunjen do kraja, prije svega je stručnost. Uvjet uopće mogućnosti primitaka koja će biti odrađena na način da će kroz probni rok svi djelatnici moći pokazati tu svoju stručnost. Ako oni ne budu zadovoljavali, tada jednostavno će morati napustiti naš dom umirovljenika iz jednostavnog razloga, rekao sam, što je danas jednostavno bogatstvo imati posao, ali isto tako je bogatstvo znati raditi svoj posao, jer mi jednostavno nismo u mogućnosti, svi mi, cijelo društvo nije u mogućnosti zapošljavati jednu osobu da bi radila za drugu osobu. I jednostavno da je kvaliteta ono što svi mi tražimo, tako i na vašoj televiziji, naravno, tako je svugdje u društvu ili bi bar tako trebalo biti. Evo, mi smo krenuli tim putem jer jednostavno dugoročno će nam se to isplatiti. Pa evo, to se nadovezuje na nova radna mjesta koja su otvorena. Dakle, osim što su otvorena nova mjesta za starije osobe grada Umaga, tu su otvorena i neka nova radna mjesta za one mlađe i radno sposobne. Jasno. Naravno, 35, 6, 7 do 40 novih radnih mjesta za područje građana grada Umaga je jedan veliki doprinos. I naravno da je to pozitivno, neovisno o tome što će oni biti plaćeni na kraju iz proračuna grada Umaga ili iz prihoda ostvarenim kroz uplatu poslovanja korisnika. To su nova radna mjesta. Nova radna mjesta donose razvoj i sigurno nadograđuju se na razvoj i donose osim novih prihoda jedan pozitivizam, jedno ozračje u kojem netko nalazi svoju sigurnost, jer danas pravo na rad je temeljno pravo i sigurno da se možemo veseliti što bilo ko od tih djelatnika dobio posao.
Eto, hvala vam što ste to podijelili sa nama. A mi ćemo sa priče o domu za umirovljenike, za starije i za nemoćne, ići na priču o onim najmanjima, a to su djeca vrtićke dobi. Dakle, u gradu Umagu planira se izgradnja vrtića. Kakva je situacija sa djecom u Umagu? Koliko ima otvorenih mjesta? Koliko djeca čeka doma ili na listama? Pa evo, grad Umag je grad koji ima trenutno 600-tinjak djece koji imaju uvjete za pohađanje vrtića. I s ponosom mogu reći da ni jedno dijete u gradu Umagu koje za to ima uvjete nije na listi čekanja. Liste čekanja nema jednostavno. Lista čekanja je bila prije 5 godina kad smo preuzeli upravljanje gradom. Bila je lista čekanja otprilike 120 djece, nije moglo koristiti usluge vrtića jer jednostavno nije postojao kapacitet. U 5 godina smo izgradili kroz novogradnju, kroz rekonstrukciju starih postojećih vrtića. Evo i neki dan, prije mjesec dana je pušteno u rad Do Re Mi, područni vrtić koji je izgradila zajednica Talijanska unija, odnosno zajednica Talijana, da je grad Umag naravno je preuzeo upravljanje i financiranje vrtića na način kroz naravno financiranje potrebnog kadra i održavanje svega onoga što je potrebno za jednu odgojnu skupinu od 15 djece koje su našli mjesto u tom vrtiću. I ono što mi jedino imamo problem, što smo, grad Umag ima 23 naselja i što nismo jednostavno koncentrirani na par mjesta, nego smo razasuti po području grada Umaga, ali u svakom slučaju ono što je pohvalno i što je pozitivno je da svih 600 djece na području grada Umaga mogu dobiti mjesto u vrtiću kad za to ispunjavaju uvjete. Upravo iz razloga što mi odvajamo otprilike 3000 kuna po djetetu za standard predškolskog odgoja, što je najveće odvajanje u Republici Hrvatskoj. Građani naravno da sudjeluju sa 600 kuna, odnosno jaslička skupina sa 650, ali cijena koštanja ukupnog troška jednog održavanja jednog djeteta vam je 3000 kuna. Upravo iz razloga što želimo postići jedan standard, jednu kvalitetu življenja o kojoj smo govorili na samom početku emisije. Naravno da smo imali problema, imamo ih još. Ali ćemo ih riješiti, rješavamo. Rješavaju se postepeno po našoj mogućnosti. Ono što je najbitnije da smo uspjeli riješiti da ni jedno dijete ne bude, rekao bih, na ulici. A ono što želimo napraviti je koncentriranje na način da ćemo izgraditi novi centralni vrtić. Novi centralni vrtić bi trebao započeti izgradnjom krajem ove godine, početkom sljedeće. Vidjeli smo kadrove, dakle postoji plan. Da, naravno. Postoji građevinska dozvola, postoji sve ono što je potrebno. Rješavamo problematiku vezanu za naravno financiranje, jer na kraju krajeva se sve svodi na financije. Mi jesmo stabilni grad, jesmo grad koji nema minusa, koji nema kredita, nema zaduženja, nikom ne dugujemo kunu, sve rješavamo. Jednostavno dnevno likidni smo, imamo vezana sredstva, ali svejedno financije su problem. Problem su svim gradovima, pa tako i gradu Umagu. Istina da je nama možda malo manji problem, ali bio nam je problem uopće srediti financije grada Umaga, jer prije 5 godina isto tako smo imali proračunsku rupu, rekao bih nepoznanicu od 100 milijuna kuna, odnosno od jednog proračuna. Bili smo na punjenju od 24%, bili smo zaduženi. Nismo imali šolde, nismo imali kredite, 120 djece je bilo vani i to smo uspjeli riješiti u 5 godina. To treba javnosti ponavljati. Dakle, prvo treba riješiti te dugove stare, a onda krenuti pa naravno, jer vođenje jednog grada počiva na ekonomiji jedne obitelji, jednog osobnoj financijskoj politici svakog čovjeka. Jer vi jednostavno se možete zadužiti do jedne granice, a kasnije to ne ide baš tek tako i normalno da trebate promišljati dugoročno. I ono što smo govorili, vi za svako promišljanje razvoja grada trebate imati određenu strategiju. Strategija, ako se držite strategije, razvoj grada vam je siguran jer je dugoročan. On nije možda tako brz kao što bi javnost očekivala, ali u svakom slučaju je siguran, detaljan je i on se događa. Događa se kroz svoje procese i izgradnjom svega toga vi ste izgradili sustav.
i on sam funkcionira. Tako da grad Umag će izgradnjom novih 200-tinjak mjesta, 200-250 koliko to bude potrebno, jednostavno zatvoriti stare područne vrtiće i otvorit će novi. Dakle, to je svrha, zatvoriti ove područne vrtiće koje su raštrkane okolo i smjestiti sve u centralni vrtić. Naravno, mi imamo već jedan centralni vrtić koji je star, nedotrajali, kojeg ćemo isto tako rekonstruirati, ali mi smo već došli u fazu, pošto smo smjestili svu djecu u vrtiće, sad smo došli u fazu koraka naprijed, podizanja standarda na jednu višu letvicu, a to znači izgradnju novog centralnog vrtića u kojem ćemo sve smješiti djecu iz područnih vrtića na način da će, naravno, kvaliteta boravka biti višlja, veća, sigurnija, kvalitetnija i naravno da tada ćemo zatvoriti te područne vrtiće koji nisu potrebni, zgrade, odnosno ćemo rasprodati. Upravo taj novac ćemo iskoristiti u izgradnju nove imovine, odnosno novih smještajnih kapaciteta i to je ono što nam predstoji. U svakom slučaju, kao i kod POS-ovih stanova, riješili smo upravo kroz strategijsko promišljanje i kroz jedan dugotrajan, stabilan način razvoja, riješili smo pitanje smještaja predškolske djece na području grada Umaga. I onih najmanjih. Mi se vrlo brzo bližimo kraju emisije. Još smo nekoga ostavili, a radi se i na njima, to su srednjoškolci, umaški srednjoškolci. Kakva je situacija sa djecom koji idu u srednju školu do danas? Gdje oni polaze srednju školu? Pa situacija je nikakva. Situacija nije dobra. Situacija već 20 godina, 30 godina, 40 godina nije dobra. Jednostavno nitko se nije želio baviti time i mi smo zagrizli, rekao bih, taj vrući kesten, krumpir i riješit ćemo problem. Problem ćemo riješiti na način da ćemo izgraditi srednju školu, onu koju nam je županija kroz svoju mrežu dodijelila. To je u ovom trenutku gospodarski dio srednje škole. Međutim, mi se ne želimo zaustaviti na samom promišljanju izgradnje srednje škole, nego jednostavno ćemo započeti ili započeli smo sa aktivnostima izgradnje srednje škole. Dakle, plan je vratiti srednjoškolce u grad zapravo gdje su rođeni, gdje žive. Pa naravno, zbog čega bi 600-tinjak srednjoškolaca u jednom gradu u Umagu koji je veličine Buzeta, Pazina i Buja, koji imaju zajedno 9 srednjih, 6, 7, 8, 9 srednjih škola, a grad Umag ne bi trebao imati ni jednu. Zbog čega? Zbog toga što je netko politički razmišljao da nije potrebno, zbog pogrešne politike. Pa neovisno o kojoj se stranci radi, o kojoj se opciji radi, koja je na vlasti, to je grijeh ne imati srednju školu u gradu Umagu i naravno da smo mi to odlučili ispraviti. Srednja škola se mora dogoditi i ona će se dogoditi na području grada Umaga, jer je bespotrebno uopće tumačiti da 600-tinjak djece dnevno putuju u okolne gradove, a isto tako i profesori koji predaju, oni stanuju u Umagu. Jasno. Znači, a tu je i financijski trošak. Pa veliki, ogroman financijski trošak. Mi smo sufinancirali prijevoz koji sad isto tako sufinanciramo svakom djetetu i to je u posljednjih 20-ak godina preko 20 milijuna kuna. Znači mi smo mogli izgraditi školu za onaj novac koji smo jednostavno dali na prijevoz. Dali na prijevoz, to se zove neučinkovito, bi ja rekao, rasipanje proračunskog novca, ali bilo je nužno sufinancirati naše sugrađane jer da bimo olakšali svakodnevnicu, a sa druge strane, naravno da je bolje i učinkovitije, realnije izgraditi srednju školu. Jasno. Kada kreće taj projekt, to jest kada srednjoškolci, umaški srednjoškolci mogu dočekati onu školsku godinu u svojem gradu? Gledajte, pitanje ovako lijepo izgleda, samo na pitanje vrlo teško odgovoriti, jer svi mi koji se bavimo na taj način izgradnjom tih projekata znamo što je pred nama i znamo koje nas sve zavrzlame čekaju i sporost administracije. Kako gradske, tako županijske, tako državne, neovisno o čijoj administraciji govorimo. To je trenutni, rekao bih, teret kojeg mi moramo podnijeti, strpljivo odraditi. Trenutno smo na idejnom rješenju koje je tako gotovo, rješavamo imovinsko-pravno, infrastrukturu ćemo donesti i započet ćemo sa izgradnjom. Da li u suradnji sa županijom i državom, što se ja duboko nadam, jer županija je kao takva osnivač srednje škole i na županiji je dobar dio
mogućnost izgradnje srednje škole, međutim mi znamo da i županija je u problemima financijskim kao što su i svi gradovi i da županija ne može u ovom trenutku samostalno izgraditi školu kao što ne može ni država, kao što ne može ni grad Umag. I zbog toga sam siguran da ćemo upravo sinergijom grada Umaga, županije i države izgraditi srednju školu i ona će kao takva se sigurno dogoditi. Bilo bi neozbiljno od mene da obećajem ili da govorim o jednom terminu, ali proces je već započeo i to ide svojim tijekom, to ide dalje. Treba malo strpljenja. Ako smo imali 20 godina strpljenja, imat ćemo još godinu, 2, 3. Srednja škola će se dogoditi. Jasno, vjerujem da vaši srednjoškolci i oni koji su sad osnovnoškolci, ali žele u srednju školu, naravno, da jedva čekaju taj trenutak i da zapravo će doći na jedno odobravanje od vaših građana svakako. Pa naravno, osim ekonomske koristi, to je i korist sigurnosti. Prije svega, naši srednjoškolci trebaju pohađati grad, srednju školu u gradu u kojem su rođeni, u gradu u kojem stanuju, jer Umag je mali grad. Ali po pojmovima Županije Istarske jedan od većih gradova i naravno da je uopće, ako bih postavio kontrapitanje, zbog čega grad Umag nema srednju školu? Jasno. Eto, s ovim pitanjem mi ćemo završiti našu večerašnju emisiju. Gradonačelnice Basaneze, hvala vam puno što ste došli kod nas u studio, što smo porazgovarali o aktualnim temama u vašem gradu, gradu Umagu. Eto, još jednom vam hvala i želim vam ugodnu večer i sretno sa ostalim investicijama u Umagu. Evo, ja se zahvaljujem vama i svim gledateljima koji su nas pratili i nadam se uskorom viđenju. Hvala lijepa. Grazie a tutti. Dragi naši gledatelji, dragi gledateljice, mi smo došli do kraja još jedne emisije Komunalac. Želim vam ugodnu večer i vidimo se uskoro.